Na današnji dan, 30. travnja 1671. godine, pogubljeni su hrvatski velikani Petar Zrinski i Fran Krsto Frankopan. Oni su predvodili Zrinsko-Frankopansku urotu protiv Bečkoga dvora. Urota nije uspjela, a car Leopold I Habsburg obećao ih je pomilovati ako dođu u Beč. No umjesto toga, u Beču su uhićeni, a potom pogubljeni u Bečkom Novom Mjestu. Njihovi su bogati posjedi nakon toga temeljito opljačkani, a dinastije prestale postojati, čime je Hrvatska izgubila dvije najvažnije velikaške obitelji, jedine koje su mogle uspješno štititi hrvatska municipalna prava. No svojom smrću postali su jedni od najvećih heroja hrvatske povijesti, te simbol otpora protiv Habsburške monarhije u sljedećim stoljećima. Njihove kosti u svečanom su mimohodu prenesene iz Bečkog Novog Mjesta u Zagreb na današnji dan 30. travnja 1919. godine, te se do danas nalaze u Zagrebačkoj katedrali.